Branićo Sesvet, brat Branićo Sesveta, Tina također je s nama u društvu ovdje na tribinama stadiona u Sesvetama dan nakon što je Dinamo odradio veliki posao u prvoj utakmici osmine finala konferencijske lige. A mi ćemo se malo vratiti i u prošlost ovom prigodom. Za tri dana će se naime navršiti točno 3 godine od posljednjeg gostovanja Cibalije kod Sesveta. Bila je to utakmica koja je završila 1-1, ali utakmica nakon koje se malo pričalo o rezultatu, o konačnom ishodu, jer ostalo je to zapamćeno po velikim neredima ovdje u Sesvetama nakon nekih odluka suca Vedrana Jelenčića i njegovih pomoćnika. Gostujući navijači, kojih će danas navodno biti također ovdje na stadionu u Sesvetama, napravili su jedan popriličan eksces, možemo reći, teško je zapravo i pronaći riječi kako to nazvati pravim imenom, ali upali su u klubske prostorije i pamte to u Sesvetama jako dobro, baš zbog toga je danas i ovdje pojačanje nešto malo osiguranje nešto malo pojačano i vjerujemo da se ništa slično ni u ludilu neće događati, da će to ostati samo jedna od tih ružnih uspomena na rivalstvo između Cibalije i Sesveta. Službeni spiker već polako i nabraja tko su to sve igrači koji su danas ovdje u prvim postavama, tko su igrači koji su za start u ovoj utakmici odabrali treneri Mario Rac i Siniša Sesar. Treneri dviju različitih generacija, pa možemo reći i dvaju različitih stilova. Međutim, kažemo još jednom, ogled Sesveta i Cibalije u prvom dijelu prvenstva bio je izrazito dobar, sadržajan, zanimljiv. I nadamo se, vjerujemo da će tako biti i danas ovdje u ogledu Sesvećana koji su vrlo slabo krenuli u ovaj proljetni dio sezone sa 3 poraza bez jednog postignutog pogotka, čime su u velikoj mjeri podsjetili na početak ove sezone, odnosno na početak jesenskog dijela prvenstva, kada su na prvi gol čekali do 5. utakmice tog jesenskog dijela prvenstva. S druge strane, Cibalija dolazi nakon 3 utakmice proljetnog dijela prvenstva u kojem su Vinkovčani uzeli 4 boda, poraženi od Zrinskog, zatim pobijedili Orient na svom stadionu, pa u prošlom kolu se vratili nakon 0-2 i došli do konačnih 2-2 u Bijelome brdu u ogledu sa Brskom. Čekamo i dalje da suci povedu igrače na terena svakog trenutka. Trebali bismo vidjeti i kako izgledaju te postave, odnosno što su to i kako zamislili treneri u današnjoj utakmici. Tu moramo odmah napomenuti da je Cibalija danas bez svog prvog strijelca i jednog od, možemo slobodno reći, najboljih igrača Karla Miljanića. Nema ni iskusnog pojačanja Renata Kelića, a nema već neko vrijeme ni Filipa Jazbića. Naravno, s druge strane, Sesvećani u kompletnom sastavu sa najjačim mogućim snagama. Kreće trener Mario Rac u ovu utakmicu. Tribine se i dalje pune, moramo imati na umu da je i radni dan, da je i termin takav da su mnogi ljudi još na svojim radnim mjestima i vjerujemo da će tribine stadiona Svetog Josipa Radnika biti još nešto malo ispunjenije kako utakmica bude odmicala. Pet bodova, dakle, dijeli Sesvete i Cibaliju na tablici 5 mjesta. Međutim, naučili smo već na puno primjera tijekom ove sezone da se tu radi o vrlo malim razlikama i da su ovdje naravno sve opcije otvorene, svi raspleti apsolutno na stolu i na igračima je da pokušaju napraviti sve što je u njihovoj moći da bodovi s jedne strane ostanu u Sesvetama ili s druge otputuju zajedno sa nebesko-plavima u Vinkovce. Žigar je na vratima Sesveta. Mamić, Kulenović, Braun i Vukasović u zadnjoj liniji, ispred njih Petrak i Duvnjak kao 2 zadnja vezna. Mateo Topić ulazi te desetke, na stranama Čuljak i Sušak i Ivor Ljubanović kao najistureniji napadač, kao najopasnija zamišljena je udarna igla Sesveta. Filip Sindrić iz Nove Kapele, glavni je sudac ove utakmice, pomažu mu 2 imenjaka, Bruno Geler i Bruno Premužaj. 4. sudac ove utakmice je Ivan Slunjski iz Varaždina. Idemo vidjeti što je to pripremio Siniša Sesar, trener Cibalije za današnji susret. Kažemo, dakle, nekoliko važnih izostanaka, međutim i dalje dovoljno dobra Cibalija, vjeruju u gostujućem taboru. Kovačević na vratima, Bujić, Lasić, Crnčec, Markanović kao zadnja linija, Agić, Bosak i Bajić u sredini, i Šasegi i Rubić na stranama i Filip Lišnić kao najistoreniji napadač. Thank you.
Vratili smo se u pravi trenutak, sve spremno, čekamo još samo zvižduk suca Filipa Cindrića da označi početak ove utakmice. Taj se zvižduk upravo i dogodio. Prvi je napad za Vinkovčane, za goste za Cibaliju. Prvi napad koji je i vrlo kratko potrajao, odmah su to preuzeli Sesvećani koji pokušavaju početi dugom loptom, jednim proigravanjem na Ivora Ljubanovića. Napadača koji je stigao iz Rudeša nakon početka ove sezone. Ivor Ljubanović, inače, igrač koji je promijenio velik broj klubova. I sada sa 25 godina pronašao svoju sreću i zadovoljstvo ovdje u Sesvetama u dresu kluba koji je danas jači i za Tomislava Duvnjaka. Važnu kariku u veznom redu, igrača koji se vratio nakon određenih kartona. A ovaj napad započet će njegov kolega iz veznog reda, Oliver Petrak. Vidjeli smo već i u nekim prethodnim utakmicama da ovako vole otvarati svoje napade Sesvećani sa ulaskom Petraka između dvojice stopera, pa onda i sa podizanjem ovih bočnih igrača. Ovoga puta jedan od njih, Nino Vuksanović, nije uspio poslati nešto upotrebljiviji centrašut prema sredini, pa ide jedan glavomet ovdje na sredini terena koji traje i dalje, sve dok upravo Petrak to nije smirio, pa ostao bez lopte i Šasegi nadire na nepostavljenu obranu Sesveta. Lopta ide prema isturenom Bajiću, odnosno Rubiću, tamo koji je došao sa svog lijevog boka i bit će nakon svega prekršaj Karla i Šasegija, kapetana Cibalije. Izvešće to Karlo Žigar, mladi vratar koji očigledno napreduje tijekom cijele ove sezone. Došao na kraju do razine da je jedna od najčvršćih karika ovih Sesveta. Međutim, problem Sesveta kako u velikom dijelu jesenskog dijela prvenstva, tako i u ovom proljetnom otvaranju nije obrana, nije čuvanje vlastite mreže. Puno veći problem je igra prema naprijed, odnosno realizacija prilika koje se i ukazuju. Sesvećani i dalje bez pogotka. Poraz od Šibenika 0-3, pa onda od Zrinskog na ovom stadionu 0-1. I prošlog vikenda u prošlom kolu istovjetan poraz od 1-0 u gostima kod Orijenta na Krimeji. Imali smo priliku i tu utakmicu pratiti u izravnom prijenosu. I vidjeli također jednu dobru utakmicu koju je završila 1-0. Naravno da bismo ovdje danas voljeli vidjeti nešto više pogodaka, što više prilika, što više sadržaja. Za sada otvaranje je mirno, ono početno ispitivanje snaga u tijeku. I pokušaj sada da se lopta prebaci na drugu stranu, na drugi bok prema Lukasu Bujiću. Ostali Vinkovčani bez te lopte, preuzimaju Sesvećani, već preko Duvnjaka. Ostavio Duvnjak za Petraka. Ima nešto prostora ispred sebe, odložit će to desno prema Mamiću. Mamić ulazi u sredinu, a daje još jednom za Duvnjaka. Nudi mu se Braun već ovdje na lijevoj strani. Ofenzivni stoper Sesveta u ovim trenucima. Duvnjak privremeno preuzeo njegovu poziciju, dok se razvija još jedan napad Sesveta. Petrak prema Topiću. Topić se uspio okrenuti, ali nije uspio i gurnuti dovoljno kvalitetnu loptu za Ljubanovića. Zapelo tamo na nozi Hrvoja Trnčaca. Braun za Vukasovića, pa onda Ljubanović ostavlja za Duvnjaka. Solidno kombiniraju domaći nogometaši na ovom otvaranju utakmice. Mamić je sada sa dovoljno prostora za centaršut. Ljubanović je pokušao doći do te lopte. Došla ipak do Sluška. Onda Duvnjak ostavlja za svoga stopera Kulenovića, sasvim otraga. Blok postavljeni nogometaši Cibalije, primoran na to u ovim prvim trenucima na otvaranju susreta u kojem smo vidjeli nešto manje od 4,5 minute. Sada još malo ove igre glavom, još malo skoka, duela, a jedan od tih duela završio je i prekršajem Frana Čuljka. On je Čuljak ponešto živosti u igru Sesveta u napadačkom dijelu u tom ogledu, u tom porazu od Orijenta. I očito zaslužio danas ovdje priliku od prve minute.
Lovro Banović, Ante Matić ispali iz prvih 11, odnosno na tu utakmicu. Umjesto njih u kadru, dakle, Čuljak i povratnik nakon određenog kartona. Tomislav Duvnjak, Miša Segije, pokušao i da dođe do lopte uz Vukasovića, na kraju uspio izboriti korner. Prvo ubacivanje iz kuta na ovoj utakmici, koje će biti odmah brzo izvedeno. Ali malo i prebrzo, kažu suci, pa će se morati to ponoviti. I ovoga puta bit će to učinjeno na malo drugačiji način. Odlazi Iša Segi prema sredini. Bajić je ostao kod te lopte. Nekadašnji igrač Hajduka. Jurica Bajić ubacuje nisku loptu na prvu vratnicu. Pokušaj izlaska Sesveta. Nije uspio iz prve, blokirao je to sa brojem 20. ove situacije. Filip Markanović, jedan Zagrepčanin u Vinkovačkim redovima. Mladić kojem je 19 godina i koji je došao ove zime na posudbu iz Zagrebačke Lokomotive na stadionu uz Bosut. Pa se ovom prilikom vratio u rodni grad i imat će tamo posla sa Franom Čuljkom i sa Matejem Mamićem koji najleze po njegovoj strani. Jedna zanimljivost u pogledu na ove postave za ovu utakmicu je i to što Cibalija danas ima nominalno 4 beka u prvih 11. Krilni igrači Iša Segi i Rubić. Originalno su bočni igrači, odnosno igrači koji su zaduženi za defensivne zadaće. To bi trebalo značiti da je Siniši Sesaru sasvim u redu jedan iskot, kao što bi bio danas recimo Remi ovdje. Ovo je bio prvi pokušaj na susretu, pokušaj Olivera Petraka, ali i pokušaj koji nećemo zapisivati u našu bilježnicu, jer otišlo je to nekoliko metara daleko od cilja, nekoliko metara od vrata Filipa Kovačevića. Vukasović će vratiti sasvim do Brauna. Pa još jednom idu u to otvaranje. Nogometaši Sesveta bez žurbe, bez forsiranja nekakvih rješenja kroz duge lopte. Sada je Petrak otišao lijevo, odnosno na desnu stranu na kojoj je Matej Mamić, koji je još jednom centrirao. Bujić to odbija. Ne baš savršeno, pa je i dalje opasno pred kaznenim prostorom Cibalije. Vukasović će to poslati sa polu distance prema sredini. Ljubanović prima. Udarac je Mateja Topića njegovom slabijom desnom nogom. Obrana je Filipa Kovačevića. I sve će još jednom završiti u nogama Tina Kulenovića, odnosno zadnje linije Sesveta. Još jedan napad ide preko desne strane, preko Mamića. Međutim, nema forsiranja, nema žurbe, ima malih komplikacija u ovom dodavanju prema Kulenoviću. Pa onda Brown mijenja stranu, šalje to na lijevi bok za Vukasovića. Može li Sušak ovo stići u trci sa Zvonimirom Matom Lasićem? Ne može. Sačuvao ovu loptu središnji branič Cibalije i bit će to ispucavanje za vratara Kostučak sastava. Umeđu vremenu još jednom gledamo ovaj pokušaj Mateja Topića da je sjelo na lijevu nogu. Tko zna kako bi završilo, ovako je ispala prva intervencija vratara gostiju, jednog od najboljih igrača gostiju ove sezone, možemo to bez ikakve dvojbe reći. Čuljak pokušao driblingom, zapelo ipak to negdje između dvojice igrača Cibalije. A pokušaj tamo Lišnića da prođe pokraj Brauna. Ni to nije prošlo. Idemo na još jedan zračni duel, na još jedan skok koji završava nakon svega u nogama Karla Iša Segija.
Pukasović je ispred njega i Šasegi je prvi pokušaj, ne može proći, te ponovno i Šasegi. Neće proći ni ovoga puta, ali i ovoga puta bit će udarac iz kuta. Ovoga puta Petar Rubić je taj koji će izvesti ovaj slobodan udarac. Korner, ponovno je lijeva noga, ponovno je dobro ubacivanje, ali ravno u ruke Karla Žigera koji je spremno i hrabro izašao na ovu loptu i omogućio čak možda i pokušaj neke vrste polokontre za svoje suigrače. Ne, ipak ništa od toga. Pre sporo su ovdje izašli Sesvečanin, uspjeli se posložiti igrači Cibalije i idemo sve iz početka, idemo još jednom u zadnju liniju Sesveta. Čekao je Kulenović da ga netko napadne, kada se to i dogodilo, lopta odlazi do Petraka, pa onda do Mamića. Mamić ima prostora, odmah je odlučio centrirati, Topić je odlučio pokušati volejem. Da je ovo sjelo, bilo bi vrlo zanimljivo vidjeti kako će to završiti. Traje i dalje opasnost, traje i dalje posao za obranu Cibalije koja je ovo odbila, odnosno učinio je to Mate Zvonimir Lasić ispred Ivora Ljubanovića. Ovoga puta Ljubanović je posljednji igrao tom loptom, došao je i Šasegi pomoći. Međutim, odmah to ponovno preuzimaju Sesvete, koje su preuzele kontrolu nad ovom utakmicom od samog početka. Cibalija se orijentira na ove brze izlaske prema naprijed, na pokušaje oduzimanja lopti u opasnim zonama. Sada jedina prava prilika, ona situacija iz devete minute, sa početka devete minute, kada je Mateo Topić pucao nakon dodavanja Ljubanovića, međutim, Filip Kovačević pokazao koliko vrijedi. Upravo je Kovačević sada ispucao prema Rubiću, opta ostaje u nogama igrača Cibalije, Bajić se lijepo okrenuo, oslobodio nekoliko obrambenih igrača, padao nedovoljno dobru loptu za Bosaka. Bosak prema Išasegiju. Bajić i Šasegi kombiniraju. Malo su se i prekombinirali na kraju, pa oduzimaju to igrači Sesveta. Izlaze još jedan put domaćini preko Ljubanovića. Čvrst duel. Pušena prednost. I lopta prema Mirku Sušku. Sušak je u dobroj poziciji, ali otklanja još jednu opasnost Lukas Bujić. Evo nam i prvog ubacivanja iz kuta za domaći sastav. Ili je out, samo vidjet ćemo kroz koju sekundu. Ipak bit će to posao za ubacivanje rukom Mateja Mamića. Pa već po navici koju sve više stičemo, idemo vidjeti koliko daleko može Mamić tu loptu baciti u kazneni prostor. Koliko je ovo oružje snažno u slučaju Sesvečana, nije bilo loše, ali nije bilo ni dovoljno konkretnih igrača, suigrača u sredini da bi se nešto ozbiljnije dogodilo. Pa idemo još jednom na drugi kraj terena prema Karlu Žigeru. Pokušavaju čekati Sesvečani da krenu prema njima, da izađu malo aktivnije Vinkovčani u ovoj prvoj fazi napada. To se baš i ne događa, pa se događaju situacije poput ove. Bit će to prekršaj Dominika Brauna, bit će to i žuti karton s kojim će se morati složiti i sam Braun. Ovo je bila klasična situacija vrijedna javne opomene. I slobodan udarac za Cibaliju. Biće to situacija koju će gosti pokušati iskoristiti
za ubacivanje tamo pred kazneni prostor ili u kazneni prostor. Cijeli buket igrača tamo na jednom mjestu. Bajić dobro to šalje prema Agiću. Agić završio na travnjaku, lopta završila u rukama Karla Žigera. Novi napad otvaraju Sesvećani. Otvaraju i vrlo brzo i zatvaraju, pa će Markanović pokušati još jednom preko lijevog boka Cibalije. Markanović si daje predug for, ostaje bez lopte. Preuzimaju to još jednom domaći nogometaši, koji sada i uspijevaju izaći kroz nekoliko kratkih dodavanja. Na kraju Dominik Braun, pa onda i Karlo Žiger. I još jednom ovo lagano dizelaško otvaranje napada, pa onda lopta prema lijevoj strani, prema Vukasoviću. Nema prostora, još malo se ide unatrag. A mi pogledom pratimo jednu skupinu gledatelja koja upravo dolazi prema stadionu. Pretpostavka bi mogla biti da se tu radi o ultrasima, o navijačima Cibalije koji vjerno prate svoj klub. Bez obzira u kojem rangu natjecanja u tom trenutku Cibalija igrala, ovo će biti zaleđe. Odmah je označio pomoćni sudac, ništa od ovog pokušaja Sesveta. U 17. minuti utakmice koja je do sada ponudila jednu priliku, jedno uzbuđenje, jednu situaciju vrijednu isticanja. Sve ostalo nadmudrivanje, taktičko i velika borba sa puno duela. I nakon svega gol out. Petrak ponovno na poziciji tog trećeg branića, pa onda Braun prema Vukasoviću. Dvostruki blok na bokovima i još jedno zaleđe. Zaustavljen novi napad Sesveta. Pokušao je pobjeći Mirko Sušak sa 5 pogodaka. Prvi strelac Sesveta ove sezone. Odmah do njega Mateo Topić sa 4 realizacije, odnosno sa 4 pogotka. S druge strane, Karlo Miljanić, kojeg danas nema ovdje, sa prvi strelac Cibalije sa 6 pogodaka. Odmah do njega je Karlo Išasegi. Strelac je bio 4 puta. Ponovno drže loptu nogometaši Sesveta. Posjed lopte je apsolutno na strani domaćina. Jedina prilika za domaćina. Ali i nema žurbe kod domaćina u svakom ovom izlasku. Sve se to događa vrlo polako, pažljivo, pa se čekaju ovakve situacije kada Topić primi loptu, poslije tamo Suška. Sušak vraća za Topića. Topiću nije ova lopta idealno. Došlo je u udarcu, evo pogotka! Evo Olivera Petraka, evo vodstva Sesveta. U 19. minuti utakmice. Pljesak s tribina stadiona Svetog Josipa Radnika. Sjajan pogodak za Olivera Petraka, iskusnog 32-godišnjeg igrača Sesveta. Drugi njegov pogodak ove sezone. Još jednom gledamo tu situaciju. Nije imao šanse Filip Kovačević. Strašan udarac Petraka. I vodstvo Sesveta. Tamo kada smo krenuli pričati da je sve to nekako polako, preoprezno, evo jedne situacije u kojoj su Sesvećani došli do vodstva dalekometnim udarcem i postigli svoj prvi pogodak ovog proljeća. Došli u vrijedno vodstvo. Bilo bi zanimljivo možda i vidjeti s koliko je to udaljenosti bilo, ali sigurno nekakvih tamo 25 metara skoro. Sjajan udarac. Situacija koja će sasvim sigurno malo morati natjerati Cibaliju na drugačiji pristupi.
na nešto više ofenzive u toj ideji koja je predstavljena ovdje danas od strane trenera gostiju Siniša Sesara. Nije možda sve ni u ideji, nešto i do protivnika naravno, ali u svakom slučaju Cipale će morati krenuti prema naprijed jer Sesvete imaju prednosti. Sesvete su puno, puno bolje, moramo reći, otvorile ovu utakmicu u svakom smislu. Lijepo sada kombinirao Vinkovčani po desnoj strani. Vlasić, Bujić i Šasegi na kraju, pa onda novi aut. Odmah će Bujić potražiti Lišnića, ali točno na volej Dominika Brauna. I novi napad bit će za Cibaliju. Da vidimo i odgovor Vinkovčana. Tino Agić je ovdje odigrao prema Lišniću. Dobra kombinacija iz prve odigrano prema ljevom boku, pa onda nailazi iz drugog plana Rubić. Ponovno je Lišnić tamo kod lopte, ide centra šut na drugu stranu. Bajić je u prilici. Bajić nije uspio naciljati. 21. minuta. Evo nam i prve prilike za Cibaliju. Evo nam i reakcije Vinkovčana, možemo reći, na ovaj vodeći pogodak Sesveta. Ali nije bilo preciznosti u ovom pokušaju Jurice Bajića. Nismo imali u ovih 21 minutu previše prekršaja. Ovoga puta Topić ostao ležati. Jedna neobična situacija i definitivno prekršaj Bajića. Šesti prekršaj ukupno danas ovdje, po tri na svakoj strani. Ritam nije loš budući da smo praktički na polovici prvog poluvremena. Reći će to ponešto možda i o intenzitetu ove utakmice, ali ako se pita Sesvećane, sve je baš onako kako treba biti. Ako se pita Marija Raca, može zapisati da je sve u redu. Petrak je dobio još jedan skok, pa onda i Mamić viši od Agića. Lopta ide prema Ljubanoviću, ali završava kod Kovačevića. Pa će još jednom 21-godišnji vratar Cibali je ovo. Ipak poslati prema naprijed, njegova je odluka. Neće biti ovih kratkih odigravanja. Tražit će rješenje dugim ispucavanjem Kovačević, ide to na Lišnića. Lišnić viši od Brauna. Šasegi primio, pa završio na Travnjaku, dobio po nogama. I bit će ovo ipak ne brzo izvedeno, nego polako pripremljeno, ostavljeno za Bajića, koji će još jednom pokušati iz prekida poslati što kvalitetniju loptu prema sredini, prema tom još jednom buketu igrača koji se okupio na ulasku u kazneni prostor. Bajić ubacuje, ali nije to bilo dovoljno dobro. Duvnjak na pravom mjestu i odbija to prema naprijeda. Sesvete sada mogu izaći. Ovo je apsolutno bio prekršaj. Puštena je prednost, kaže sudac Cindrić. I dalje velika borba na sredini terena i novi prekršaj koji će ovoga puta biti dosuđena. Ovo će priliku iskoristiti Filip Cindrić da pokaže žuti karton i prvom igraču Cibali je danas Hrvoje Crnčec. Zaslužio je javnu opomenu, jednako kao i u onoj prethodnoj prilici Dominik Braun na drugoj strani. Svjestan rizik i svjesna odluka da je možda bolje dobiti i taj žuti karton nego dozvoliti protivniku otvaranje poput ovoga i eventualno dovesti u probleme svoju momčad. Možemo dalje, možemo nastaviti u 25. minuti. Prvo su Sesveta 1-0 od 19. minute i sjajnog pogotka Olivera Petraka koji će izvesti i ovaj slobodan udarac.
Pogrešio je Sušak, malo je to odnio Lišnić, ali ipak Sesveta idu prema napred. Ljubanović juri po boku, ne da Lasić. Dobra intervencija centralnog branića Cibalije. 21. godina Mati Zvonimiru Lasiću, momku koji je ponikao u nogometnoj školi Širokog Brijega i koji je ovog ljeta pojačao Cibaliju. Nakon što je iz Vinkovaca otišlo čak 10 igrača tijekom onog razdoblja između dvije sezone. S obzirom na sve to, razumljivije i nešto manje ambicije Cibalije. Evo Sesveta sa jednom lijepom uigranom kombinacijom, ali kombinacijom koja nije dovoljno dobro izvedena, pa će ići Sesvećani na novi pokušaj. Signalizirao je Brown da je posljednji glavom igrao igrač Cibalije, ali signalizirao je prekršaj sudac Cindrić. Prekršaj koji, nadamo se, neće ostaviti neke ozbiljnije posljedice. I je to duel dvojice igrača sa žutim kartonima, Crnčeca i Brauna. Dogodio se i taj sudar glavama i na kraju prekrišaj za Cibaliju. Crnčec je, što je naravno najvažnije od svega, ponovno na nogama, malo će napustiti igru. Izaći izvan granice igrališta, pa se, vjerujemo, kroz nekoliko sekundi vratiti u igru. Dok se to ne dogodi, Cibalija s desetoricom, ali i Cibalija u napadu. Cibalija i uz podršku svojih navijača koji su se priključili ovdje na tribinama nogometnog zdanja u Sesvetama. Lišnić je dobio još jedan skok. Do sada vrlo dobar u tom segmentu napadač. Cibalija je čovjek koji mijenja Karla Miljanića na toj najisturenijoj poziciji. Čuljak. Čuljak preuzeo, provatio za Petraka. Duvnjak i Petrak kombiniraju. Još jednom siguran u ovoj predaji Petrak. Sve na Vukasovića ljevo, otvara se Duvnjak, nudi se u prostor Sušak. Još jedna prilika za Sesvete, Sušak vraća u sredinu. Reagirao je Lasić. Na travnjaku završio Sušak. A na kraju od svega nije bilo ništa. Ostaje tih 1-0 iz 19. minute. A mi gledamo još jednom što se tu događalo. Dogodila se dobra intervencija Mate Zvonimira Lasića. Jedno rizično, ali na kraju vrlo učinkovito uklizavanje koje je otklonilo još jednu opasnost i to prilično ozbiljnu opasnost u ovom trenutku. 67% vremena lopta je u posjedu nogometaša Sesveta i nastavlja se to i dalje u istom stilu. Vidjeli smo reakciju Cibalije kroz onaj pokušaj Bajića neposredno nakon tog vodećeg pogotka Sesveta, ali vrlo brzo nakon toga stvari su se vratile u ono stanje u kojem su i bile od samog početka ovog susreta. Sesvete drže loptu, Sesvete dominiraju, traže rješenje i uspjevaju i stvoriti nešto šansi. A Cibalija traži ovakve trenutke, traži ovakve situacije. Jurica Bajić je to gurno za Iša Segija. Opasno je s druge strane. Iša Segija puca. Brani ovo Žiger. 29. minuta. Nova opasnost pred vratima Sesveta. Ide još jedno ubacivanje i još jedan pokušaj. Je li to bio tamo Iša Segija baš? Je, upravo kapetan Cibalije u 29. minuti. Dakle, dva pokušaja za redom. Dva pokušaja Karla Iša Segija, ne ide nogom, ne ide ni glavom nakon toga. Ostaje na semaforu, Sesvete 1, Cibalija 0. Idemo pobjede! Vitorci do pobjede! E sad, pogotovo nema žurbe u ovim otvaranjima napada. Petrak pronalazi Duvnjaka. Duvnjak šalje dobru, kvalitetnu, preciznu loptu prema Mamiću. Mamić ima prostora za centar šut koji je i uputio. Ali Mate Zvonimir Lasić danas sve prisutan u obrani Cibalije.
O, bile su ove dvije pomalo nespretne intervencije i Brauna i Petraka. Na kraju Sesvećani ipak zadržali taj posjed, zadržali loptu. Čuljak je donio do Petraka, odnosno Topića, pa ide sve prema Braunu. Slušak je na lijevoj strani, Bujić uz njega, Bujić agresivan, čvrst. Vukasović dolazi iz drugog plana, Vukasović vuče i dalje, a daje za Suška. Nije ovo bila ideja Mirka Suška, sasvim sigurno. Prešla je lopta preko noge, završila kod Mamića na drugom boku. Onda Petrak, može li upaliti još jednom Oliver Petrak, ovoga puta ljevicom Petrak. Nije ni ovo bilo loše. Ali ovoga puta Filip Kovačević izlazi kao pobjednik iz ovog duela. Bombardira Petrak iz svih pozicija. Onaj pokušaj u 19. minuti fantastično završio u mreži sastava iz Vinkovaca. Ovoga puta Kovačević ipak nešto uspješniji udarac, ne toliko kvalitetan i snažan. A s druge strane, napada Cibalija preko Agića, koji traži još jedno Miša Segija. Ubacivanje je netočno, bez suigrača dovoljno, u dovoljnom broju u sredini kazanog prostora. Idu prema napred još jednom Sesvećani. Lijep dribling Duvnjaka, koji daje sjajnu loptu prema Ljubanoviću, ali ipak mrvicu prejaku. Brz je, spreman je Kovačević, uzima ovo u svoje ruke, pa će preko Bosaka izaći Cibalija. Pajić je tamo na lijevoj strani. A nakon svega još jednom tu ničiju loptu uzima Tomislav Duvnjak. Protječe polako i 32. minuta ovog susreta. Vratit će korektno, naravno, Iša Segi ovu loptu protivnicima, odnosno Dominiku Braunu. Da će to još jednom preuzeti Petrak. Tuga lopta ovoga puta prema Vukasoviću. Cijeli dijapazon rješenja ima Petrak, ima i čini se podosta samopouzdanja nakon ovog dobrog dijela utakmice u prvih nešto više od pola sata. I što se tiče njega osobno, ali što se tiče Sesveta, koje drže stvari pod kontrolom. Međutim, ne zaboravimo ni na prilike koje je imala Cibalija u 21. pa onda ono dvostruku priliku u 29. minuti. Ništa od toga nisu uspjeli gosti iskoristiti. Međutim, sve je ovdje i dalje apsolutno otvoreno. Možemo slobodno vjerovati i pretpostaviti da će biti sadržaj još i do kraja ovog poluvremena, onda je kasnije, u svakom slučaju, agresivnosti ne manjka u svakom ovom duelu. Pa su dvojica igrača u ovom trenutku završila na travnjaku, a upozorenje će dobiti Petar Rubić, inače bivši igrač Sesveta. Čovjek sa brojem 5 na nebesko-plavom dresu, igrao je u dresu današnjeg protivnika jednu sezonu. U sezoni 2021-22 upisao 23 nastupa za Sesvete. A danas ovdje u Sesvete došao po bodove sa Cibalijom. Do sada ne ide po planu. Po tom pitanju. A pokušat će Sesvećani to još malo progurati na svoju stranu. Vukasović uspio loptu spasiti, zadržati u terenu, pa je vratiti. Odnosno, nije. Ipak označen gol out, pa će ovo vratiti Filip Kovačević. Pokušao je igrom izaći igrači Cibalija, to donesi ovakve rizike. Topić, Topić pogađa gredu. Odmah je opalio Mateo Topić bez puno razmišljenja. Ovoga puta lopta je bila na njegovoj lijevoj nozi. Znamo svi jako dobro, tko god je imalo pratio drugi rang hrvatskog nogometa posljednjih godina, koliko opasan može biti udarac Matea Topića. Potvrdilo se to još jednom.
Sada je Božica Fortuna spasila Vinkovčane koji izlaze na drugoj strani. Pokušavaju iskoristiti nešto manji broj ljudi u sesvetskoj defenzivi. Nakon svega bit će aut. Postavit će se obrana Sesveta. Posložiti i napad Cibalije na isteku 35. minute. Crnčac traži na boku Markanovića. Prolazi Markanović, decentar šut u sredinu prema Iša Segeju koji je to poželio primiti na prsa. Nije se pokazalo kao najbolje rješenje. Još jednom Lasić, sjajan, čvrst, koncentriran. Čvrst je ovo bio duel Ljubanovića i Lasića. Želio je to i uprizoriti napadač Sesveta Sucu Cindriću. Nije izazvalo osobitu reakciju. Idemo dalje. Na ulasku u 37. minutu. Lopta je kod Tina Kulenovića. Mamić. Evo nam još jednog junaka ove srijede. Na večer Sergeja Akirovića. Živi u blizini stadiona trener Dinama. Nije nikakvo iznenađenje da je i danas ovdje zajedno s nama da prati uživo ovaj ogled. Jednako kao i jedan od njegovih igrača. Već smo pozdravili Sandra Kulenovića. Topić ubacio u loptu iz kuta. Ide to na drugu stranu. Ide opasno i zaplivao je zrakom vratar Cibalije Kovačević. Nisu to uspjeli Sesvećani iskoristiti. Napad traje i dalje. Opasnost pred gostujućim vratima traje i dalje. Ovoga puta Kovačević sjajan. Spašena još jedna vrlo opasna situacija pred gostujućim vratima. Nisu uspjeli Sesvećani povećati svoju prednost iako su imali nekoliko prilika o svemu ovome. Gledamo prvo onaj prvi pokušaj gdje je Čuljak pokušao iskoristiti pogrešku Kovačevića. A onda gledamo udarac Brauna kojeg je obranio majstralno Kovačević. Još jednom dao svoj doprinos defensivnom segmentu Cibaline igre. Puno veći problem danas je ofenziva, naravno. Jer ove tri prilike koje su do sada imali gosti nisu iskoristili. Pa je onaj Eurogol, možemo to tako reći. Koliko god pomalo bilo izlizano, Olivera Petraka za sada jedini pogodak na ovoj utakmici. Sušak je primio loptu na lijevoj strani terena. Voli Sušak ove ulaske prema sredini. Ovoga puta nije prošlo, naletio na Agića. Topić će pokušati iz daljine kopirati Petraka. Ali završilo u bloku pa na kraju i u autu. Kad se ovako sve zbroji i oduzme, no vrlo kvalitetno poluvrijeme sa dovoljnim brojem uzbuđenja i ovih situacija na obje strane. Utakmica koja je mogla biti i bogatija pogocima nego što je u ovom trenutku. Petrak u problemima, oduzeo tu loptu Bajić, preuzeo Lišnić, nailazi Iša Segi iz drugog plana. Iša Segi je brz, nezgodan, ide na Duvnjaka. Šosegi ubacuje, Kulenović najviši u sredini, odbija to i sada je prilika da Sesvete odgovore kontranapadom, odnosno brzim otvaranjem, međutim nema točne lopte Ljubanovića prema Sušku.
David Bosak, 18-godišnjac i Balina uzdanica, koji je standardan cijele ove sezone, pokušao jednom zahtjevnijom loptom koja nije prošla, pa će se sada još jednom krenuti prema napred. Duvnjak sada lijepo gleda Čuljka koji nailazi, međutim spreman je tamo Markanović na lijevoj strani. Dobra reakcija lijevog Brenića Cibalije. I odmah stiže naravno i nagrada sa tribina od ove skupine navijača pristiglih iz Vinkovaca. Još jednom igrač na travnjaku, je li to Petar Rubić u ovoj situaciji? Da, dvoboj dvije petice, Kulenovića i Rubića. Rubić ostao ležati, drži se za kopačku, to bi moglo značiti da je nagažen u nekom trenutku. Biće sve u redu sa nogometašem Cibalije. I bit će novi napad Sesveta. Mamić pokušava dugom loptom. Nije prošlo, pa će sve smiriti, primiriti Frančuljak. Nudio se Topić. Lopta otišla prema Duvnjaku, pa onda Sušak spušta glavom za Vukasovića. Vukasović traži prostor. Pronalazi ga u pozadini kod Dominika Brauna. A onda ide sve potpuno sasvim otraga prema Žigeru. Ponovno gađaju stoperi Sesveta, lijevog Branića Vukasovića koji se podiže prilično visoko. Još jedan snažan duel, dviju petica, Rubića i Kulenovića, ovoga puta ništa nije dosuđeno, sada će biti dosuđen, prekršaj tamo ranije na Čuljku, prije nego što se dogodi ovaj koji je, čini se, bio na Bosaku. U svakom slučaju još malo ležanja po travnjaku ovoga puta, Domagoj Duvnjak je nastradao. Tomislav Duvnjak, naravno. Petrak traži i pronalazi Mamića na desnom boku. Ponovio se Duvnjak. Čuljak je u kaznenom prostoru. Čuljak je vješt u driblingu. Pokušao je Čuljak, završilo u bloku. Braun će proslijediti za Vukasovića. Lopta nije idealna, ali putio je prema sredine Vukasović. Tamo kombinira Tino Agić, sin Jasmina Agića. Rubić prema Bajiću. Bajić za Lišnića, pa onda netočna lopta prema Bosaku. Agić je u ulozi čuvara leđa u ovoj situaciji. Nismo ovo previše gledali tijekom današnje utakmice, situaciju u kojima Vinkovčani u svoju polovicu potjeraju nogometaša Sesveta, ali kratko je i trajalo jer ovo je zaleđe. A mi smo sve bliže završetku ovog prvog poluvremena, odnosno već polako pogledavamo i prema četvrtom sudstvu ove utakmice Ivanu Slunjskom. Jer upravo smo ušli u 45. minutu susreta u kojem su Sesvete bolje, u kojem Sesvete vode pogotkom Olivera Petraka, ali u susretu u kojem je Cibalija imala svoje prilike. I to ozbiljne prilike koje nisu iskorištene. Pa smo sve bliže tome da s prednošću Sesveta odemo na veliki odmor. Međutim, ima se tu još za igrati, vidit ćemo koliko će i nadoknade biti s obzirom na tih nekoliko ležanja na travnjaku. Nekoliko ozljeda, Topić
Evo primjena 20 metara, Sušak pokušava pronaći ponovno Topića. Duvnjak je na dobroj poziciji, Duvnjak pokušao iz daljine. I solidno ciljao, ali nije i naciljao. Jedna minuta. Vidimo da je obavijest u pripremi, sada je i u zraku. Još će se dakle 60 sekundi igrati ovog prvog poluvremena u Sesvetama. Duvnjak Topić, Sušak se nudi. Nudi dubinu, ali nije dobio je dovoljno dobru loptu. Bujić startao, izbacio loptu iz igrališta. Bit će ovo slobodan udarac, prekršaj Bosaka na Duvnjaku. Mateo Topić ovo će naravno preuzeti na sebe. Nema tu puno razmišljenja, iako se nudi i Duvnjak, njegova desna noga možda bi mogla također biti poprilično opasna. Praktički svi igrači Sesveta su spremni na ovu loptu, ali spreman je Filip Kovačević, spreman je i sudac Filip Cindrić da označi kraj prvog poluvremena, kraj ogleda. Kraj prvih 45 minuta u ogledu Sesveta i Cibalije, 1-0 za domaćina pogotkom Olivera Petraka u 19. minuti. To fantastičnim pogotkom Olivera Petraka. Idemo samo na kratki predah pa se vraćamo u Sesvete. Statistika na poluvremenu govori o dobroj formi navijača. Zato igraj i gledaj Supersport prvu nogometnu ligu uživo i u nastavku. Sesvete dominirale u posjedu, Sesvete imale i više pokušaja, i to znatno više pokušaja. 10-3 su je taj odnos upućenih udaraca, 4-1 u udaracima u okviru vrata. Ovaj posjed lopte je možda i najbolji pokazatelj kako je izgledalo to prvo poluvrijeme. Moramo reći, nakon svega, unatoč prilikama za Cibaliju, zasluženo vodstvo Sesveta nakon prvih 45 minuta. Idemo sada svi zajedno na predah pa se čujemo ponovno na početku nastavka. Vatreni put. Neke stvari treba čuvati zauvijek. Od Francuske do Katra, od Bobana do Modrića, od početaka do neslućenih visina i nezaboravnih trenutaka. Ovo nije običan album. Ovo je almanah hrvatske nogometne reprezentacije. Sličice su dijela majstora fotografije, a iza QR kodova kriju se najljepši trenuci. Budite i vi iskra koja spaja generacije. Da se nikada ne zaboravi. Vatreni put. Kako odmoriti u Swapbet? Za početak preuzmi naš bonus dobrodošlice. Te se opusti i zabavi igrajući. Odmori u igri u Swapbet bonus dobrodošlice do 700 eura. Swapbet. Odmori u igri. Kažu da žene ne mogu imati karijeru u nogometu. Kažu da u nogometu nema prostora za žene. Kažu da žene ne mogu uspjeti u nogometu. Kažu da se žene u nogometu ne poštuje.
Kažu da ženama nije mjesto u nogometu. Još jednom lijep pozdrav iz Sesveta, poštovani gledatelji Max Sporta. Uoči nastavka utakmice, uoči drugog poluvremena, prve utakmice 21. kola Supersport prve nogometne lige, ogleda između domaćih Sesveta i gostiju iz Vinkovaca, Vinkovačke Cibalije. Nakon tih prvih 45 minuta, 1-0 vodstvo Sesveta, pogodak je postigao Oliver Petrak u 19. minuti. Sjajan pogodak iskusnog veznjaka sa gotovo 25 metara, jedna prava bomba koja je bila nezaustavljiva za vratara gostiju Filipa Kovačevića. Jako spor, svaki udarac, svaki gol, svaka prilika, vaš je trenutak. Zajedno pišemo pravila igre. We are team. Nogometne vijesti drže od udarca lopte. T-Portal Sport. Ne propustite ni jedan gol. Posjetite T-Portal Sport danas i budite u toku s najnovijim nogometnim događanjima. T-Portal Sport. Kažu da žene ne mogu imati karijeru u nogometu. Kažu da u nogometu nema prostora za žene. Kažu da žene ne mogu uspjeti u nogometu. Kažu da se žene u nogometu ne poštuje. Kažu da ženama nije mjesto u nogometu. Kako odmoriti u svap bet? Napuni se emocijama uz okladu bez rizika. Lovi iskustva i najbolje tečeve. Odmori u igri uz Favbet okladu bez rizika. 10 najboljih, 180 dvoboja i samo jedan osvajač Supersport Hrvatske nogometne lige. Igraj i gledaj Supersport HNL uživo. Samo na Sportiju. Statistika na poluvremenu govori o dobroj formi navijača. Zato igraj i gledaj Supersport prvu nogometnu ligu uživo i u nastavku. Vraćaju se polako igrači jedne i druge momčadi, odnosno vratili su se na teren, vraćaju se i suci, zauzet će u svakom trenutku svoja mjesta. Za sada čini se promjena nema ni na jednoj ni na drugoj strani. Dakle, sa istim snagama u drugo poluvrijeme kreću i Siniša Sesar, trener gostiju, i Mario Jurac, trener domaćina. Za Sesvete Žiger, Mamić, Kulenović, Braun, Vukasović, Petrak, Duvnjak, Topić, Čuljak, Sušak i Ljubanović. S druge strane, Kovačević na vratima, onda Bujić, Lasić, Crnčec, Markanović, Agić, Bosak, Bajić, Išasegi, Rubić i Lišnić u sastavu Cibalije, koja će morati krenuti nešto odlučnije u ovom drugom poluvremenu. Ukoliko želi, a sasvim sigurno želi, izbjeći poraz ovdje na istoku Zagreba u Sesvetama na stadionu Svetog Josipa Radnika. Odmah ovdje i prvi pogled prema sucu Cindriću. Traži Ljubanović ovdje prekršaj na rubu kaznenog prostora. Međutim, nije ga dobio. Dobili su međutim Sesvete priliku za ubacivanje iz auta. To će Mamić pokušati iskoristiti za ovaj takozvani dugi aut koji ide tamo prema Braunu, pa Kulenović prebacuje, opasno je pred vratima, ali zaleđe je, označava pomoćni sudac. Tamo je Lasić i završio na travnjaku u jednom trenutku, međutim, zaustavljena cijela akcija.
I propada još jedna mogućnost, odnosno prva mogućnost Sesveta da napravi nevolju pred vratima. Cibali je ukazan na prostoru gostiju. Petrak glavom odigrava jako i nikome. Čak je ta lopta otišla tamo i preko ograde. Pa će morati koji trenutak pričekati na nju Lukas Bujić. Desni branić Cibali, inače momak iz Pule, koji je nakon mandata u Istri i Rijeci došao ovog ljeta u Cibaliju. Još jednom je Duvnjak završio na travnjaku. Je li to još jedan duel? Ne, ovoga puta ne sa Bosakom, nego sa Agićem. Gledali smo dosta tih sučeljavanja mladog Bosaka i nešto samo malo starijeg Duvnjaka. Sada i Agić ovdje u inspekciji. Željam da vidi što se točno dogodilo. Hoće li sve biti u redu sa Tomislavom Duvnjakom, što je posebno važno Mariju Racu. Jedan silno važan kotačić u njegovu sustavu je Duvnjak. Nakon dolaska ovog ljeta trebalo mu je neko kraće vrijeme da se uklopi u ovu momčad, da onda kada je to učinio, Duvnjak se prometne u apsolutno jednog od najvažnijih igrača sastava iz Sesveta. Potvrdio je to danas i ovdje tijekom prvog poluvremena. A činit će to, prema svemu sudeći, i u nastavku ove utakmice, jer bit će sve u redu sa Duvnjakom, koji će samo malo morati ovako na kratko napustiti igru kako bi se ispoštovale procedure, pa onda zauzeti svoje mjesto u sredini terena. U trenucima kada lopta ide prema Vukasoviću, koji ne može proći pokraj Bujića, pa onda izbacuju to Vinkovčani, ali ne predaleko od svojih vrata. Ipak pogreška iz Sesvećana, pa preuzima to Lišnić. Markanović je na ljevome boku, Markanović ispred sebe ima Rubića, ali odlučuje sam proći pokraj Topića i onda gurnuti loptu koja će biti gol auti, koja će biti neuhvatljiva za Rubića. Rekli smo već, Rubić, bivši igrač Sesveta, koji je nakon te sezone 2021-22 završio u Tomislavu iz Cerne, jednom klubu koji igra u petom rangu natjecanja, pa se od tamo vratio na ovu razinu, pojačao Cibaliju, u kojoj je uglavnom pokrivao lijevi bok, danas ovdje na lijevom krilu ispred mladog Markanovića, a Crnčac dugom loptom pokušava pronaći Iša Segija na drugom krilu, nije to prošlo iz prve, sada je, ipak lopta završila u posjedu Cibalije, Bosak vuče prema naprijed, Bosak ima lijevo Rubića. Vraća se lopta Bosaku, ide to na drugu vratnicu, preskače Karla Žigera, nije bilo ovo nimalo bezopasno, ali nije bilo ni dovoljno konkretno. Uspjeli reagirati Sesvećani, otkloniti još jednu opasnost, a izazvat će ovo naravno i reakciju ultrasa vinkovačkih navijača. Vukasović se tamo lijepo snašao, lijepo reagirao. Ide ubacivanje u sredinu, odbija to daleko od svog kaznenog prostora Duvnjak. Prima Ljubanović sa Crnčacom na leđima, sada mu je na leđima i Jagić. Pa je prošao Mamić, Mamić daje za Čuljka, sada se otvara nešto više prostora. Topić je to preuzeo, pa pronašao Čuljka, može li pobjeći Čuljak, ne može. Mamić dolazi iz drugog plana, ali na kraju ništa od svega. Na isteku 50. minute ostaje i dalje tih 1-0, ovo je puno obećavalo, ništa se na kraju konkretno dogodilo nije. Ali aktivno je počelo i drugo poluvrijeme. Rekli smo prvo vrlo sadržajno, vrlo zanimljivo. Unatoč tom, pod navodnicima, samo jednom pogotku. Petrak započinje novi napad. Promijenili su strane. Stoperi Sesveta, sada Braun desno, Kulenović tamo lijevo. Lopta upravo Brauna prema Ljubanoviću koji je u sjajnoj prilici, ali odbio je ovo još jednom. Pogodite tko? Mate Zvonimir Lasić. A možemo već sada reći i danas najaktivniji, najraspoloženiji, najbolji igrač Cibalije. Cijeli niz reakcija imao je Lasić u dosadašnjem tijeku utakmice.
pohvale i za ovu intervenciju, apsolutno 21-godišnjeg stopera. I bit će to ubacivanje iz kuta za Mateja Topića. Samo su Mamić i Vukasović ostali kao osigurači, svi ostali tamo u kaznenom prostoru. Cibalije čekaju svoju priliku. Naravno da će prve mete biti stoperi Kulenović i Brown, ljudi koji su najjači u ovoj skok igri. Topić ipak ima drugu ideju, još jedna uigrana akcija, još jednom nije prošlo, zapelo negdje putem. Petrak tamo čuva loptu u samom kutu igrališta, pa pokušao progurati do Čuljka. Čuljak na trenutak sačuvao loptu, pa ostao bez nje. Ide to prema naprijed. Ide pokušaj novog izlaska Cibalije. Međutim, ništa od toga biti neće u ovoj situaciji. Postavit će Sesvečani na svoje pozicije. A gosti će krenuti u novi napad ovim ubacivanjem Bujića prema Lišniću. Duvnjak se sada nudi kao pomoć stoperima u ovom otvaranju igre na desnome boku, pa to ipak ide drugim putem preko Topića, Ljubanovića i Vukasovića. Ljubanović nailazi još jednom po tu loptu, ispred njega je Bujić. Ljubanović traži prostor, pokušava sam sebi iskreirati što bolju poziciju, pa na kraju odlučuje ipak to vratiti u natrag prema na kraju Kulenoviću. Duvnjak mijenja stranu, Duvnjak lijepo pogađa Vukasovića. Vukasovićev centar šut završava na čelu Petra Rubića, a onda Jurica Bajić ne odigrava dovoljno dobru loptu prema svom najistorenijem suigraču Filipu Lišniću. Još jednom aktivni Ljubanović, vrlo aktivan u tom građenju igre, u tim dolascima u završnu trećinu. Mamić šalje zanimljiv centrašut, ali Agić je ovo odbio. Poslao tamo metar ili dva ispod mjesta na kojem sjedi Sergej Jakirović. Sesvećanin koji, ne treba to posebno naglašavati, vodi Dinamo. Topić lovi zaled, za to vrijeme trener Rac šalje Kulenovića na prvu vratnicu. A lopta ide na drugu. Međutim, ništa ni ovoga puta od ubacivanja iz kuta. Ništa se nije posebno dogodilo, pa će Lišnić ovaj pokušaj dodavanja prema Iša Segiju poslati zapravo izvan granice igrališta i dati priliku domaćinu da preko Vukasovića još jednom krene u izgradnju svoga napada, ali pogriješio je Petrak, preuzeo Bosak, Lišnić s loptom u nogama, nudi mu se Iša Segi još jednom, odnosno Bajić tamo na desnom boku. Lutajući Jurica Bajić, čas na lijevoj strani, čak na desnoj. Iša Segi ide na Vukasovića, ostavlja za Bosaka. Bujić prema Crnčacu. Zove Crnčac nekog od svojih igrača da mu priđe, ali budući da se to nije dogodilo, lopta otišla prema Kovačeviću. 56. minuta. Vodstvo Sesveta od 19. minute pogotkom Olivera Petraka, pogotkom koji se isplati vidjeti nekoliko puta. Jednom pravom bombom sa 25 metara koja je rasparala mrežu vinkovačkog sastava i donijela Sesvetama ovu aktualnu prednost i dalje aktualnu, iako je moglo biti tu još pogodaka i na jednoj i na drugoj strani. Hoće li Bujić poslati ovo daleko prema kaznenom prostoru? Hoće Lišnić još jednom dobar u skoku, ali bilo je čini se igranja rukom tamo.
Gledamo još jednom tu situaciju. Da, lopta Lišnića pogodila u ruku. Vidio to još jednom dobro postavljeni sudac Cindrić. A sve sve te izlaze još jednom preko desne strane, preko Mamića. Blizu je Rubić, ne da ova lopta ode prema naprijed. Barem ne u ovim trenucima. Mamić traži Ljubanovića još jednom. Primirio to, primio Ljubanović, pa proslijedio do Topića. Topić će tražiti Suška. Može li to stići najbolji strijelac Sesveta ove sezone? Može, ali ne može i napraviti nešto konkretno s tom loptom. Pa Juri s druge strane i Šasegi. Nudi mu se Bosak. Nudi mu se i Lišnić koji je tu loptu i primio, pa otišao u sam kut igrališta. Ima Brauna na leđima, Lišnić. A nema ni niti jednog od svojih suigrača na ovoj lopti. Pa će ponovno to preuzeti Sesvećani. Sada je proređenija nešto obrana Cibalije. Petorica su ostala iza lopte. Juri po desnom boku Mamić. Dobio je loptu Matej Mamić. Traži tu Čuljka. Čuljak ne može ovo zavrniti na pravi način prema sredini. I u 58. minuti jedno solidno otvaranje. Ponovno završilo bez pravog učinka. Ostaje i dalje 1-0. Čekamo i dalje prvu pravu priliku, prvu pravu situaciju u drugom poluvremenu. Vukasović prvi na ovoj lopti, Petrak preuzeo, dao za Čuljka. Vješt dribler Čuljak na malom prostoru zna napraviti razliku, zna izbaciti protivničkog igrača kao što je to učinio i ovoga puta, ali ponekad to sa sobom donosi rizike da dobiješ malo po nogama kao što se dogodilo u ovoj situaciji. 18 godina je Davidu Bosaku. Mjesto u prvih 11 zagarantirano ove sezone, odnosno zaslužio je da bude tako mladi Bosak. Teška sezona za Vinkovčane, ali ima tu i dobrih vijesti i dobrih detalja kao što je David Bosak. Sušak ostavio za Vukasovića, Sušak ponovno kod lopte, Sušak puca, evo pogotka, evo pogotka, vode Sesvete 2-0, minute 59. Strijelac je Mirko Sušak. Nešto ispunjenije tribine stadiona Svetog Josipa Radnika sada pljeskom nagradile novi pogodak Mirka Sušaka, najboljeg strelca Sesveta i prije ovog trenutka. Sada je Sušak na 6 pogodaka ove sezone u svom 21. nastupu za sastavi Sesveta. Gledamo to još jednom, gledamo trenutak kada je puno toga usmjereno prema prvoj pobjedi Sesveta ovog proljeća, međutim daleko smo mi još od kraja, još je više od pola sata nogometa, plus naravno Istučeva nadoknada ispred nas. U svakom slučaju Petrak 19, Sušak 59, Sesvete imaju 2-0 protiv Cibalije, iz koje su najavili uoči ove utakmice da ne bi imali ništa protiv ishoda u kojem će kući ponijeti jedan bod. Ključni cilj bio ostati neporažen, ali prilično su daleko od toga u ovim trenucima Vinkovčani. Bili su i prošlog vikenda na gostovanju u Bijelom brdu. Također su bili dva pogotka u minusu. Na kraju se vratili na 2-2. Danas ovdje to će biti kudikamo teže ostvariti. Jer sve što su Sesvete pokazali tijekom ove sezone govori da se radi o ipak kvalitetnijoj i boljoj momčadi nego što je to u slučaju momčadi iz Bijeloga brda, a evo nam i prve promjene na utakmici. Ići će iz igre sa brojem 9 Tino Agić. Umjesto njega od ove 61. minute ući će sa brojem 21. To je Josip Pejić. Kudikamo ofenzivni igrač od Agića. Vidjet ćemo i kakve će to promjene donijeti točno u igri Cibali, odnosno u samim postavkama igre. Peć je
22-godišnjak rođena u Austriji, odnosno u austrijskom Villachu. Promijenio je 4 kluba u austrijskom nogometu prije nego što je u kasno ljeto došao u Cibaliju. I pokazao da apsolutno može pomoći. Za sada i dalje bez pogotka u dresu Cibalije. U svojih dosadašnjih 12 nastupa. Ali očito vjeruje Siniša Sesar da bi upravo on mogao ovdje nešto promijeniti, pomaknuti, jel? Što se Cibalije tiče, nešto se promijeniti mora. S druge strane, Sesvećani jure u novi pokušaj, u novi napad, u novi nalet tamo preko lijeve strane i preko Nina Vukasovića. Biće i novi udarac iz kuta, bit će uskoro i promjena, i to dvostruka kod domaćina. Fran Čuljak je završio svoj današnji nastup. Lovro Banovec od 63. minute u igri. Izaći će i Mateo Topić, koji će predati tamo kapetansku traku Tinu Kulenoviću. A ući će dakle uz Banovca i Ante Matić, koji će preuzeti tu poziciju koju je do sada držao Mateo Topić. Pogodio vratnicu u prvom dijelu Topić. Imaju još neke zanimljive pokušaje. Puno toga se vrtilo naravno oko Topića, kao i uvijek u igri Sesveta. Sada za ovih posljednjih pola sata odlučio povući svog kapetana iz igre, trener Mario Rac. Odmah je naravno došlo do promjene izvođača kornera. Ovo je prema sredini pokušao uputiti Duvnjak, nije ispalo najbolje. Markanović tamo traži Pejića. Uspio Pejić to prebaciti glavom, pa onda i preuzeti. Ali ne može Bajić do ove lopte. Pa će još jednom igru vratiti ubacivanjem rukom Markanović. Mamić najviši u skoku. Braun beskompromisan, odlučan. Šalje ovo daleko od svog kaznenog prostora. U 64. minuti, u trenucima kada se utakmica čini se ipak nešto malo mijenja. Nema dvojbe da će Sesvećani biti nešto oprezniji u ovih posljednjih 26 i nešto minuta. Kao što ne bi trebalo biti dvojbe i da će Cibalija nešto žustrije i okomitije krenuti prema naprijed. Crnčac pod pritiskom Ljubanovića. Lijepo ga se riješio Crnčac. Padao loptu za Markanovića, ali pretešku loptu, loptu koja je izazvala jednu i ljutitu reakciju trenera Sesara. Ne može naravno biti zadovoljan napadačkom prezentacijom u ovom susretu. Pogotovo u drugom poluvremenu u kojem Cibalija za sada nije uspjela ništa iskombinirati prema naprijed. Sesvete drže stvari pod kontrolom, apsolutno. Oliver Petrak još jednom nailazi, pa imamo jedan snažan, oštar prekršaj na Banovcu. Napravio ga je Mate Zvonimir Lasić, toliko spominjani, toliko hvaljeni do sada. Evo i trećeg žutog kartona. Jedna poveznica svih tih žutih kartona je da su očiti, da očitiji ne mogu biti. Kako su bila prva dva žuta kartona, ona za Crnčeca i Brauna s druge strane, tako i ovaj nedvojben, jasan i nudi priliku Sesvetama da i slobodnog udarca pokušaju zaprijetiti. Da je Mateo Topić i dalje u igri, kao što više nije, ovo bi bila jedna vrlo ozbiljna situacija, jedna vrlo izgledna pozicija za izravan udarac prema vratima. Sada se Vukasović i Duvnjak nude, mogu li oni to odraditi na taj način ili će se ipak odlučiti na ubacivanje prema tamo kaznenom prostoru. Vukasović ostavlja Duvnjaku, ide centar šut, ide pogodak za 3-0, Dominik Braun. E, sada je puno toga rješeno, ili bi puno toga moglo biti rješeno, jer velika je sada zaista prednost Sesveta, 3-0 u 66. minuti.
Brown glavom pogađa, nekoliko puta su iz ovih slobodnih udaraca, iz ubacivanja iz kuta, pokušavali Sesvećani odigrati uigrane kombinacije. Nije prošlo ovoga puta s ovom varkom koju je izvao Vukasović, pa onda ostavio loptu za asistenta Duvnjaka, koji je to naciljao tamo na čelo Dominika Brauna i 3-0 vode Sesvete u teškoj situaciji Vinkovčani. A pred nama još 23,5 minute i ono što će još dodati suci, Šaseg je odnio ovu loptu, ali odnio uz prekršaj, kaže sudac Cindrić. A bez kopačke je ostao tamo, čini se, strijelac Brown. Pa ćemo imati još jedan mali break u ovoj utakmici. Dobrodošao, naravno, prije svega za one koji su u boljoj poziciji, a to su apsolutno Sesvete. Prve tri utakmice bez pogotka u tim porazima od Šibenika, Zrinskog i Orijenta. A danas, evo, tri pogotka ovih prvih 66 minuta. A moglo ih je vrlo lako biti i kudikamo više. 16 prekršaja ukupno na današnjoj utakmici. Jedna dobra brojka koja ide u prilog tečnosti igre. Nije da nema ovdje i čvrstine i agresije, ali nema previše prekršaja što se samoga broja tiče. To može ići i pod račun suca Cindrića koji drži jedan ujednačen kriterij od početka utakmice. I za sada sudi, apropo one utakmice o kojoj smo pričali u samom uvodu koja se dogodila prije nepune dvije godine. Zaista lijepo vidjeti dobro izdanje iz suca Cindrića. Ide ubacivanje na drugu stranu. Sušak je to vratio prema sredini. Može li još jednom zabiti domaćin pogodak? Može i to je učinio, čini se, Lovro Banovec. 4-0, potpuni potop Vinkovčana. U nepunih 10 minuta, 59. 66. i 69. I ovo je sada, a možemo reći, nemoguća misija za goste. I jedna dobitna situacija, dobitna pozicija za Sesvete. Natjeralo je to osmijeh i na lice Sergeja Akirovića. Matić za Banovca, to je ovaj dvojac koji je malo čas ušao u igru. A Lovro Banovec vjerojatno na neobičniji način nije zabio puno gola u životu. U svakom slučaju broji se. Sesvete su na visokih uvjerljivih 4-0. A pred nama je zadnjih nešto više od 20 minuta utakmicu koju gostima preostaje barem malo zakomplicirati stvari ili pokušati zakomplicirati stvari. Ako ništa drugo, barem popraviti dojam koji u prvom dijelu nije bio loš. Ali evo, u nastavku praktički prve tri opasne situacije pred njihovim vratima završile u mreži Cibalije i ovo je visoko, visoko uvjerljivo vodstvo Sesveta koji su danas naplatile sve što su nogometaši trenera Marija Raca propustili ova prva tri proljetna kola. I sada im preostaje jedino, naravno, dovršiti posao što mirnije, bez previše stresova i bez ikakvih uzbuđenja, ako se njih pita. S druge strane, Siniša Sesar i dalje smišlja rješenje kako promijeniti tijek utakmice, kako iskemijati nešto i smisliti odgovor na sve ono što Sesvete nude danas. Ide dugi aut još jednom, ubacivanje u sredinu, pa onda Petrak to izbija, Mamić nastavlja, pa Banovec ostavlja za Ljubanovića. Markanović će dobiti četvrti žuti karton u današnjoj utakmici. Četvrti očigledan, jasan i nedvojben žuti karton. Spremne su i dvije promjene dolje uz klupu Cibalije.
Određen je i kratki razgovor suca Cindrića sa trenerom Kostovića momčadi. Spremne su za ulazak sa brojem 11 Ivan Kukrika i sa brojem 22 Marin Kuzminski. Dvojice igrača koji su ove zime pristigli u Cibaliju. Svaki sa nekom svojom pričom. Dogodit će se ta promjena u prvom sljedećem mogućem trenutku, jer lopta je krenula ponovno po travnjaku stadiona Svetog Josipa Radnika u 72. minuti. Ide Bajić po desnoj strani. Vukasović radi prekršaj i dobit će i on žuti karton. Pet žutih kartona ukupno, pet žutih kartona za obrambene igrače. Sada će Mate Zvonimir Lasić završiti svoj nastup za danas. Umjesto njega Marin Kuzminski. A izaći će i malo prije spomenuti Bajić koji je izborio ovaj slobodan udarac koji se upravo pripremaju izvesti njegovi svi igrači. Umjesto njega sa brojem 11 Ivan Kukrika. Vinkovčanin koji je u Cibaliju došao iz Zagrebačkih Ravnica. Još jedna priča koja povezuje peti rang natjecanja i Cibaliju. Inače, igrač koji je i započeo svoju karijeru i svoje nogometno odrastanje upravo u Cibaliji. U međuvremenu još jednom prilikom nosio dres svog matičnog kluba. Sada će Petar Rubić izvesti ovaj slobodan udarac. Pokušati zavrnuti ovo lijevom nogom prema sredini, što kvalitetnije za nekog od skakača. Bosak je na drugoj vratnici, ali ne može do ove lopte David Bosak. Ništa od prijetnje za Karla Žigera, ništa od prve ozbiljne situacije Cibalije u drugom poluvremenu ove današnje utakmice. Mijenjat će i Mario Rac, priprema i on dvije promjene. Banovec kod lopte, ostao bez nje. Banovec u sudaru sa Kukrikom. Sušak primio, oslobodio se i prošao. Nema prekršaja, nema zaustavljanja igre. Ali nema ni lopte za Cibaliju. Odmah će sa tri promjene ići Mario Rac. Ne, još izgleda u ovim trenucima, ili ipak da. Idemo redom. Ivor Ljubanović ide iz igre, umjesto njega Karlo Perić sa brojem 9. Dijete hrvatskog dragovoljca koje je došlo na posudbu iz Varaždina ovdje u Sesvete. Onda iz igre izlazi Mirko Sušak. Umjesto njega će ući Filip Dujmović, pridošlica iz Kustošije ove zime. A posljednji igrač koji će ući u igru ovim trenucima je Marin Brigić, jedna ikona sesvetskog kluba, jedan od dokapetana. Oliver Petrak je izašao iz igre. A reakcije tribine, odnosno izostanak prave reakcije sa tribine, kaže da je dobar dio ovih ljudi došao na utakmicu nakon te 19. minute kada je Petrak postigao prvi pogodak, otključao tu obranu gostiju i sjajnim pogotkom sa 25 metara započeo seriju koja je do sada došla do brojke 4, odnosno do 4 pogotka u mreži Cibalije, do 4 pogotka u produkciji nogometaša Sesveta. 4 pogotka, 4 strijelca. Petrak Sušak, Braun i Banovec. Iša Segi pokušava doći do lopte uz Vukasovića. Ne dopušta mu to lijevi branić Sesveta. Ipak Iša Segi uspio dočekati tu loptu. A onda nema točnog centrašuta prema sredini. Pejić je ostao predaleko od te lopte. Pa vuče prema naprijed Banovec. Da je za Perića. Malo lopta unatrag, ali uspio je iskontrolirati Tomislav Dunjak. Pa da je za Dujmovića.
nešto od ovog driblinga Dujmovića, ostavio ga Bujić, poveo loptu prema naprijed, Bosak, pa dao za Išasegija. Išasegi prema Lišniću, dobra reakcija Dominika Brauna. Pejić je to preuzeo na suprotnom boku. Pa poslao još jednom u sredinu, a tamo je Tim Kulenović. Još jedna tehnička pogreška, jedna neforsirana pogreška. Igrač Cibali, ovoga puta mladog Markanovića. Nova nevolja je na pomolu što se gosti utiče. Karlo Perić vuče prema sredini. Matić je bio blizu ove lopte, ali još bliže. Bio je tamo Petar Rubić. Otklonjena potencijalno velika opasnost. Ali moći će domaćini živjeti s tim. U situaciji kada imaju 4 pogotka prednosti. Pa ide Mamić još jednom pokušati iz auta nešto iskreirati. Ide ubacivanje na Kulenovića koji je uspio i zapucati prema vratima. Nije to naravno bio posebno zahtjevan zadatak za vratara Cibalije Filipa Kovačevića, ali piše se svakako novi udarac, novi pokušaj. Novi udarac u okvir čak. Bio je i Banovec na putu te lopte. Da bi je možda malo skrenuo. Mogla je biti kompletirana i petarda u mreži vinkovačkog sastava. Ovako ostajemo na ove 4 pogotka. Na 4-0. Prednosti Sesveta u 78. minuti. Otvara Cibalija preko Kukrike i tamo Kuzminskog koji su kombinirali lijepo na sredini. Pa sada Kuzminski šalje loptu prema desnom boku. Traži igranje rukom i Šasegi. Ne slaže se s tim Cindrića. Karlo Perić juri još jednom prema naprijed. Daje ovo, odnosno Matić za Perić, ali Perić je bio u zaleđu. Na kraju nije uspio ni realizirati ovu priliku. Prekinuto je to puno više, puno prije nego što je Perić je toga postao svjestan. Gledamo još jednom ovu situaciju. Matić dobro povukao. Gurnuo kroz noge za Perić, ali linijski sudac kaže u nedopuštenoj poziciji bio je napadač Varaždina na posudbi u Sesvetama. Pa je lopta došla do vratara Gorice na posudbi u Sesvetama. Neće ovoga puta Karlo Žiger odigravati kratko prema svojim stoperima, kao što je radio praktički cijelu ovu utakmicu. Pokušaj ispucavanja prema naprijed završio u nogama Hrvoja Crnčeca, pa onda brzo preuzeli to Sesvećani. Ne mogu gostujući nogometaši niti iz jedne ove situacije doći do tih drugih lopti i napraviti neke konkretnije probleme Sesvećanima. Što se prilika u drugom poluvremenu tiče, u našoj bilježnici stoji zapisano samo 3 točke. Sve 3 završile pogocima u mreži Cibalije. Realizacija perfektna što se Sesveta tiče u drugom poluvremenu. A zahvaljujući tome i prednost je ovoliko uvjerljiva. I tako da mogu mirno Sesvećani dočekati kraj ove utakmice. Preuzeo Brigić i kapetansku traku nakon ulaska. A sada Brigić zabrljao pa išao ispravljati svoju pogrešku još jednim prekršajem za čist i očigledan žuti karton. Olakšali su danas maksimalno igrači jedne i druge momčadi. Sucu Cindriću odluke o tim žutim kartonima. Evo nam i nove 2 promjene kod Cibalije. Posljednje 2 promjene danas. Sa brojem 8, Rene Šarić će ući umjesto Karla Išasegija. A prema klupi ide i Filip Lišnić kojeg će zamijeniti Ivan Verhas.
19-godišnji igrač Osijeka na posudbi u Vinkovcima. To je mladić sa brojem 64 na svojim leđama, kojeg upravo vidimo u kadru. Pamtimo Domagoja Verhasa iz one šampionske momčadi NK Zagreba. Evo nam i Ivana Verhasa kao podsjetnik na ta vremena. A Josip Pejić će biti izvođač ovog slobodnog udarca. Ili on, ili Petar Rubić. Ipak Pejić, ali završava to u živom zidu Sesveta. Bez posla za Karla Žigara još jedan put, pa iskače prema naprijed Dujmoviću. Pokušaju da dođe do ove lopte. Ali doći će Sesvećani do ovog posjeda i bez Dujmovićeva doprinosa. Jer je još jednom lopta izašla preko granice igrališta, pa će Tim Kulenović malo odtehnicirati i predati to polako, lagano za Mamića, kojim se također neće žuriti. Zove Žigre protivničke napadače da pokušaju da ga napadnu, da izađu prema njemu. Još jednom domaćin prijeti, još jednom dubinu traži tamo Ante Matić. Vrlo aktivni Ante Matić nakon ulaska u igru. Pišemo ga i kao asistenta onog četvrtog pogotka kojeg je u mrežu Cibalije proslijedio Lovro Banovec. Mamić dobar i čvrsto skoku, ipak igrači Cibalije dolaze do lopte. Znači ni to Kuzminski, pa ide sve preko Crnčaca. Bujić ne može ovo zaustaviti u 84. minuti. I ne treba biti posebno stručan, posebno dobar poznavatelj nogometa da bi se prepoznao govor tijela igrača Cibalije, koji kaže da se ovdje jako, jako teško može dogoditi nešto ozbiljno, nešto dramatično. Čak bi se reklo da se teško može dogoditi i poneki pogodak igrača Cibalije. Možda u ovoj situaciji, lopta je kod Verhasa. Postavljeno za Markanovića, koji će to centrirati, poslati jednu solidnu loptu prema kaznenom prostoru. Šarić je bio tamo, ali do lopte nije mogao doći i završit će sve u gol autu u rukama, a onda i nogama Karla Žigera. Dati će sudac Cindrić priliku mladom Filipu Markanoviću da dovede u red svoju opremu. A kada je to određeno, možemo nastaviti dalje u ovih posljednjih nešto više od 5 minuta. Smo u 85. minuti. Ovo će biti prekršaj Banovca. Markanović za Kuzminskog. Pokušaj prema Verhasu. Verhas između dvojice, na kraju ostaje bez lopte, preuzima je Matić, ali Kuzminski vraća to u posjed Cibalije. Bujić je na desnoj strani, kombinira sa Šarićem. Bujić pokušava pronaći put pokraj Vukasovića, ali sve puteve danas više manje zatvorio lijevi bek Sesveta. Jedna vrlo dobra partija iza Vukasovića, ali možemo to naravno u situaciji kada Sesvete vode 4-0 i kada ova momčad zaslužuje pohvale i svoga trenera, reći za sve praktički igrače domaćeg sastava. Svi su danas bili na pravoj razini. Na razini koje nisu mogli parirati gosti iz Vinkovaca u ovih 85,5 minuta koliko iza nas. Dujmović je ovu loptu tražio, na kraju ona došla do Matića. Ali nema ponovno žurbe, ide to natrag za Dujmovića pa Vukasovića, ići će i prema Braunu, onda prema Kulenoviću ili ipak ne. Ide Braun na ovo ispucavanje. Verhas
pokušava stvoriti razliku na ljevoj strani napada. Cibalije, Neda Banovec. A Cibalini ultrasi još malo pjesmom pokušavaju pomoći svojim nogometašima kojima prema svemu sudeći pomoći baš i nema ovih 90 minuta u ovom, na ovom gostovanju na istoku Zagreba. A vidio je sada sudac Cindrić i odgurivanje Ivana Verka sa rukama tamo u duelu sa Banovcem. Morat će se lopta vratiti unatrag. A neće se Marin Brigić žuriti po tom pitanju. Neko se već vrijeme nije dogodilo da je netko završio na travnjaku, pa sada imamo Hrvoja Crnčaca u novim problemima. Pokazalo se ovo kao vrlo teško gostovanje za Cibaliju. Pokušat će neke rane zaliječiti Vinkovčani u sljedećem kolu kada u Vinkovce na stadionu Zbosut dolazi Dugopolje. S druge strane Sesvete će u sljedećem kolu gostovati u Slavoniji, u blizini čak i Vinkovaca u Bijelome brdu kod trenutačno posljednjeg BSK. Sada iz dva dosadašnja gostovanja ovog proljeća Sesvećani ostali bez bodova, bez postignutog pogotka. Pokušat će i taj učinak promijeniti igrači Marija Raca, koji su u sezonu krenuli sa pet utakmica u kojima su doživjeli četiri poraze, uzeli samo jedan bod. Prvi pogodak postigli tek u tom petom nastupu. Pa onda nakon toga nanizali 10 utakmica bez poraza, niz koji je uključivao 7 pobjeda i 3 remija. Nadaju se naravno u Sesvetama da će i ovoga puta se to ponoviti nakon slabog otvaranja, nakon nule u prva tri ogleda. Može ovo biti početak jedne lijepe serije Sesveta koje su danas pokazali zaista jako puno u svakom smislu i stabilno otraga, vrlo efikasno i učinkovito prema naprijed. I apsolutno zasluženo, naravno, ovih 4-0, ova sigurna, uvjerljiva, visoka prednost. A mi smo u 90. minuti ove utakmice, koju će željeti što prije zaboraviti dometaši Cibalije. Dojam je ovako sa strane da, čak i logičan dojam, da žele da ovo što prije završi i da mogu sjesti autobus i krenuti kućama u Vinkovce. Dok se Sesvećani vrijeme u iščekivanju posljednjeg slučaja Zvižduka provode na ovakav način, prilično rezolutna reakcija još jednog Dominika Brauna koji je maknuo to daleko od svoga kaznenog prostora, čak i od svoje polovice. A sudac Ivan Slunjski kaže da ćemo gledati još 2 minute nogometa ovdje u Sesvetama. Prije nego što zaključimo priču sa nova 3 boda za Sesvete, kojima to neće donijeti pomak na tablici, jer Sesvete zaostaju čak 10 bodova za trećeplasiranim Vukovarom. Međutim, odmaknut će pratnji, odmaknut će Dugopolju i Jarunu, koji su ovo kolo ušli sa 1 bodom manje od Sesveta. I možemo biti sigurni da se neće promijeniti pozicija ni Sesveta, ali ni Cibalije, koja je bodovno izjednačena sa 7. Kroacijom iz Mijevaca i sa 8. Dubravom. Svi po 23 boda na ta 23. Cibalija će i ostati. U nastavku ovoga kola Dubrava domaćin Šibeniku, Vukovar domaćin Bijelom brdu.
Dugopolje dočekuje na svom stadionu Orient, a Jarun će u Zaprešiću igrati protiv Solina da bi na kraju cijela priča vezana uz 21. kolo Supersport prve lige završila u Zmijavcima, kada će u nedjelju u 12 sati i 30 minuta igrati domaća Kroacija i Zrinski Osječko. Vodeća momčad na tablici. Pred nama još nešto više od pola minute. Može li doći, mogu li Sesvete doći do petog pogotka? Ovdje Dujmović sa Bujićem ispred sebe. Dujmović će sam ići na ovu realizaciju, ali na pravom mjestu je Rubić. Nije ovo moglo proći, pa će Bosak još jednom krenuti prema naprijed, dati za Pejića. Ništa nije od ovoga. Svakog trenutka možemo očekivati posljednji zvižduk suca Cindrića, koji se ovoga trenutka i dogodio. Pobjeda Sesveta na stadionu Josipa Radnika protiv Cibalije s visokih, uvjerljivih, čistih i zasluženih 4-0, 1-0. Oliver Petrak u 19. minuti na 2-0 povisio je Mirko Sušak u 59. minuti. 3-0 postavio je Dalibor Dominik Brown u 66. minuti i onda u 69. priču zaključio Lovro Banovec sa četvrtim pogotkom u mreži sastava iz Vinkovaca. Idemo na kratak reklamni blok pa se vraćamo na zaključak ove priče u Sesvete. Hoćeš li biti dio navijačke statistike i na idućoj utakmici? Ne propusti gledati i igrati Supersport prvu nogometnu ligu uživo. Preostaje na kraju još jedino pogledati završnu statistiku. Nešto manja razlika u tom posjedu lopte, razumljivo naravno s obzirom na razvoj događanja u drugom poluvremenu. 14 udaraca Sesveta, samo 4 pokušaja Cibalije, od toga jedan u okvir vrata. U svakom slučaju dominacija Sesveta i možemo još jednom ponoviti zaslužena pobjeda za nova 3 boda četvrtog sastava Supersport prve nogometne lige. 1-0 Petrak, 2-0 Sušak, 3-0 Brown, 4-0 Banovec i zaslužena pobjeda Sesveta. Vama, poštovani gledatelji, hvala što ste bili uz nas, što ste ovaj petak poslije podne proveli uz otvaranje 21. kola Supersport prve nogometne lige. Do neke sljedeće prilike, do nekog sljedećeg susreta. Doviđenja. U četvrtfinalu Supersport Hrvatskog nogometnog kupa na Maksimiru su zaigrali Dinamo i Gorica. Bila je to četvrta međusobna utakmica ove sezone ova dva protivnika, s time da je u ranije tri svakome pripala po pobjeda uz jedan remi. Dodajmo i to kako je ovo bio drugi puta kako su Zagrepčani i Velikogoričani zaigrali u kupu, prvi puta nakon polufinala u travnju 2021. kada je Dinamo slavio 4-1, ali tek nakon produžetaka. Jedan i drugi trener su mijenjali. Kod Dinama na vratima Zagorac, Pierre Gabriel, Bernauer, Živković i Perković držali su posljednju liniju. Sučić i Halilović kao dva zadnja vezna, desno Špikić, ljevo Vidović, prema naprijed Brodić i Kulenović. Dinko Jeličić na vrata je postavio Božidara Radoševića. Krizmanić, Leš, Maloća i Mungsgard bili su posljednja linija. U sredini Mrzljak i Soldo, te prema naprijed Mitrović, Pršir, Jurić i Blumel. Prva spomena vrijedna situacija, prva akcija, prilika i odmah gol za Dinamo. Sučić je fenomenalnom loptom u prostor pronašao Vidovića, koji udarcem kroz noge Radoševića zabija svoj peti zgoditak ove sezone.
Samo minutu kasnije Maločan neoprezno vraća loptu unatrag prema Radoševiću. Prati to Kulenović koji je presjekao, dao povratnu za Brodića. Međutim, heroj derbija s Rijekom promašio je gotovo pa prazan gol. U 20. minuti Gorica traži kazneni udarac. U duelu su bili Pierre Gabriel i Josip Mitrović. Sudac Zdenko Lovrić rekao je igre dalje. U 26. Dinamo odlazi na 2-0. Tibor Halilović je sve napravio, pripremio nakon slaloma. Dao za Vidovića, kojeg je namještenje na desnu nogu koštalo udarca u blok Mumsgarda, ali je zato na odbijenoj bio Fran Brodić, koji zabija svoj 9. gol sezone, drugi za Dinamo, drugi nakon što je zabio Rijeci, 3 dana ranije za pobjedu u 95. minuti. Jedina spomena vrijedna akcija Gorice u prvom dijelu dogodila se u